Povodom Nacionalnog dana borbe protiv nasilja u obitelji, kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, želim upozoriti javnost na najnoviju MUP-ovu statistiku koja, nažalost, u pogledu kaznenog dijela nasilja u obitelji i dalje pokazuje poražavajuće rezultate. Prije svega, tu je brojka od dodatnih 10% povećanja nasilja u obitelji općenito kada govorimo o kaznenom dijelu, ali pojedinačno, što se tiče pojedinih kaznenih dijela, imamo zabrinjavajuće brojke. Kada govorimo o tjelesnoj ozljedi, u odnosu na prvih 6 mjeseci 2022. godine bilježimo 20% povećanje tjelesnih ozljeda. Kada govorimo o teškoj tjelesnoj ozljedi, bilježimo povećanje od 27%. Kada govorimo o teškom ubojstvu u pokušaju, tu je povećanje od 60%. Prijetnje bilježe povećanje od 17%, a nametljivo ponašanje od 57%. U tom smislu očito je da u praksi nasilje u obitelji, pogotovo ona najteža djela, još uvijek nije suzbijeno, stoga se očekuje i snažniji institucionalni odgovor. Na tom tragu, a s obzirom i na znanstvena istraživanja koja su pratila sudsku praksu izricanja presuda u proteklih 10 godina, želim istaknuti da bi bilo korisno predočiti temeljitu analizu izricanja kazni, jer je zakonodavni okvir jedno, ali je praksa izricanja kazni nešto drugo. Ono što naše građane uvijek zanima i što se svaki put postavljam kao pitanje kada govorimo o kaznenom dijelu nasilja u obitelji, jesu li kazne dovoljno snažne, odnosno imaju li one odvraćajući efekt. Sudska vlast je sasvim sigurno neovisna od zakonodavne i izvršne vlasti i takva treba i ostati. Međutim, s obzirom da pratimo povećanje kaznenog dijela nasilja u obitelji, postavlja se pitanje imaju li doista kazne odvraćajući efekt. S obzirom da je gotovo 50% kazni koje su izrečene za najteža kaznena djela nasilja u obitelji ispod zakonskog minimuma, onda treba promotriti i sudsku praksu u smislu izricanja kazni i svega onoga što se uzima kao olakotna okolnost prilikom izricanja kazni i postaviti pitanje na tragu sustavne edukacije sudaca, je li primjerice kada je riječ o kaznenom dijelu teškog ubojstva koje nije izvršeno, odnosno imamo ubojstvo u pokušaju, jesu li potencijalno kazne ipak preblage i stoga nemaju odvraćajući efekt. Kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, povodom ovog dana još bih jednom htjela upozoriti da jedino ravnopravnost obaju spolova garantira jednaki pristup svima u društvu i posljedično rješavanje problema nasilja u obitelji. U tom smislu izdvaja se podatak kako je kod gotovo 75% počinitelja najtežih kaznenih djela nasilja u obitelji sud također izrekao mjeru i obaveznog liječenja od ovisnosti ili od određenih psihičkih problema. To nam pokazuje da uzrok samog nasilja treba tražiti i mnogo dublje i mnogo ranije. Ako nam je poznato da su muškarci gotovo 5 puta više ovisnici nego što su to žene, bilo da se radi o drogama, bilo da se radi o alkoholu, onda trebamo animirati i sve društvene mehanizme da otkrijemo gdje je uzrok tih problema, da bismo posljedično time i smanjili dramatične, odnosno loše brojke kada govorimo o nasilju u obitelji. U tom smislu treba nam zajednička suradnja i angažman obaju spolova. Dobro, pa sad je Vlada, ide se na izmjene zakona i strože kažnjavanje počinitelja. Što mislite, kako će biti rezultati od toga što je te mjere koje Vlada poduzima? Zakonodavni okvir nije onaj koji je jedino ili čak ključno rješenje suzbijanja problema nasilja u obitelji, Štoviše, kada govorimo o problemu nasilja u obitelji s obzirom na aktualni zakonski okvir, onda možemo prepoznati da su i kazne koje su u njemu već sada izrečene za najteža kaznena djela jednake onima koje su predložene aktualnoj izmjeni zakona kada govorimo o nasilju u obitelji, čime su prethodno bile obuhvaćene žene, a sada se izdvojeno odnosi isključivo i na žene. U tom smislu ne nudi se novo zakonsko rješenje, a jedno je ono što je propisano u zakonu, dok je drugo ono što se doista izriče u sudskoj praksi. U tom smislu upućujem na znanstvene analize i smatram da nam je doista potreban sustavan pristup kroz edukaciju sudaca da provjerimo jesu li u praksi kazne možda doista previše blage u odnosu na samo kazneno djelo nasilja u obitelji. Druga stvar koja je također nužna je razraditi sustav prevencije koji ide mnogo dublje i mnogo dalje nego što je išao do sada, a tu je da pogledamo i širi spektar ovih uzročnika od ovisnosti, psihičkih oboljenja pa i nadalje, koji doprinose nasilju u obitelji i da pokušamo otkriti gdje ti problemi počinju i da ih rješavamo mnogo ranije nego što oni eskaliraju kroz nasilje u obitelji.